glasovanja. Od prije ili ja sad vidim? Pa ne. I tu biti. Taj. Glasovanje. A je taj? Sjetite se u nedjelju, ja vas molim potporom, vi ćete naravno. Zadnjih 5 dana sam u Slavoniji. Virovitičko-podravska je zadnja županija koju u kampanji potpore našim ljudima, nositeljima lista, iskazujemo razgovor s građanima. 169 lista ukupno laboristi u Hrvatskoj na izborima imaju, 4 u ovoj županiji, Slatina, Virovitica, Lukači, županijska lista. Ukupno imamo 43% žena na listama u prosjeku, kad se sve naše liste zbroje, 32% mladih. Većini naših ljudi, preko 93%, to su prvi lokalni izbori. Dakle, po prvi put izlazimo na lokalne izbore i zato smo rekli da nudimo nove ljude za novu politiku.